Iako su ratni sukobi završeni prije više od 16 godina, Bosna i Hercegovina još uvijek prolazi kroz težak period. Problemi poput nezaposlenosti, siromaštva, nedostatka hrane i lijekova, neadekvatne medicinske zaštite i loših uslova stanovanja svakodnevnica su ogromnog broja stanovnika Bosne i Hercegovine. Među ovom populacijom se posebno ističu povratnici koji su se vratili na svoja ognjišta i pokušavaju organizovati život na najbolji mogući način. Bez podrške drugih teško mogu uspjeti u tome. Pa uglavnom kao i svim drugim školama, problemi su slični. Kao što vidite, i naša škola je u veoma lošem stanju. Dakle, nakon završenog rata, škola je obnovljena i počela sa radom 2000. godine. Trenutno imamo 145 učenika u našoj područnoj školi i sva djeca su povratnici. Veliki problem predstavlja djeca, putovanje do škole. Pojedina djeca putuju do 8 km u jednom pravcu i sve su to džaci, pješaci. Dakle, pored prevoza, isto tako imamo problem sa fizikulturnom salom, gdje škola nema fizikulturnu salu, evo kao što vidite u zimskom periodu nastava fizičkog vaspitanja izvodi se, ali uglavnom to je nešto improvizovano. Što se tiče ove područne škole gdje je pretežno povratnička populacija, imamo situaciju da veliki broj roditelja nije zaposlen, jedna dosta teška onako socijalna struktura, tako da svaka vrsta pomoći je itekako dobro došla. Želim se osvrnuti vrlo kratko da se radi prije svega o povratničkoj populaciji. Po mojim saznanjima više od 90% ljudi na ovim terenima nemaju stalno zaposlenje, tako da se nalaze naravno u vrlo teškoj finansijskoj situaciji, tako da i ova i bilo koja druga ili svaka donacija nam dobro dođe. Dakle, djeca nemaju mogućnost da obezbijede sebi osnovne potrebe u školi, kao što je recimo pribor školski, i ovo je, mogu reći, pun pogodak za naše roditelje i za djecu, jer će poštediti troškova naših roditelja, a na taj način djeca dolaze spremna na nastavu i imat će sve ono što je potrebno za jednu školsku godinu, pa možda i više. Umjesto bezbrižnog djetinjstva, dječjih igrica i svih drugih radosti koje prate odrastanje, ovi mališani se vrlo često suočavaju sa problemima odraslih koje im život nameće. Djeca umjesto da se koncentrišu na nastavni proces i nastav uopće, oni moraju da razmišljaju da li će danas imati pribor potreban za nastavnu matematike, informatike ili bilo čega drugog tehničkog odgoja. U normalnom svijetu djeca to ne razmišljaju. Njihova preokupacija je to, kako doći na nastavu, a ne imati osnovne potrebe i kako doći nastavniku, na čas. I vjerovatno to usporava njihov napredak, s tim da mi ove godine imali smo učenika generacije pored tako teške situacije. Osnovna škola Križevići nema fizikulturnu salu, imamo urađen projekat koji košta 270.000. Imali smo razne obećanja od raznih ljudi koji do danas nije ništa ispoštovano. Evo ovim putem pozivam dobre ljude ko može da pomogne na neki način, da se uključi. Naša djeca još uvijek ne znaju šta je strunjača, šta je kozlić. Mi ne možemo danas procijeniti u Križevićima da li neko od naše djece ima talenat za gimnastiku ili bilo što, jer nemamo načina na kraju krajeva da ispitamo to. Ne posjedimo prije svega jednu najobičniju fizikulturnu salu, a znamo da je danas 21. vijek. Obzirom da se radi ovdje o djeci povratničke populacije i da se nalazimo ovdje u Janji, koja je u posljednje vrijeme pogođena velikim nepogodom, prije svega gradom koji je dotukao imanja velikog broja, stanovništva koji su vratili ovdje, koji žive uglavnom od poljoprivrede, a nedugo nakon toga i dvije poplove od rijeke Drine i rijeke Janje koje su dodatno uništile usjeve od tih ljudi. To je dodatno pogoršalo sam uslove za život. Zaista svaka pomoć u vidu poboljšanja uvjeta življenja na ovim prostorima je dobro došla. Uz pomoć dobrih ljudi širom svijeta, ovi mališani su u mogućnosti lakše se izboriti sa svim životnim nedaćama i školovati se. Uz pomoć fondacije H.Stepic CEE Charity, više od 450 dječaka i djevojčica, uglavnom povratnika, obradovano je torbama i školskim priborom koji će im olakšati školovanje. Ja nisam mogao bez djece i bez nastave, tako da sam odlučio da osnovim jedno udruženje koje će se baviti ne sticanjem novca, nego širenjem kulture između Bosne i Hercegovine i Austrije.
za integraciju Bošnjaka u austrijskom društvu, a na internacionalnom planu humanitarne akcije, naročito ovo mom zavičaju, sjeveroistočnoj Bosni i kompletnoj Bosni i Hercegovini. Želim da vam se zahvalim Fondaciji Stepić i austrijsko-bosanskom udruženju MEDO, koji ste prepoznali Janju kao jednu od najvećih povratničkih mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini, da danas ove izuzetno značajne za pre svega učenike, a i za stanovništvo Janje, imajući u vidu da smo u zadnje 2-3 godine imali, pored tog povratka koji je ostvaren, imali peh da smo imali 2-3 poplave, da smo imali tuču gradom, tako da na određen način ovo stanovništvo preživljava i sigurno ove poklone koje ste danas želite uručiti i djeci su dobro došli i od sveg srca vam se zahvaljujem u ime mjesne zajednice, a u isto vrijeme i u ime lokalne samouprave opštine Bijeljina. Želim visoko ispred savjeta roditelja osnovne škole Križi da se zahvalim Fondaciji Herbert Stepić i pokrovitelju Raiffeisen banci. Ova donacija mnogo znači za naše učenike, za našu školu, naravno i za roditelje koji su financijeri ove djece ovdje u školi. Našim učenicima će znači biti danas dodijeljeno 80 paketa u školskom priboru. S obzirom na socijalnu kartu naših učenika, zaista nam je taj pribor i takav vid pomoći neophodan. Ja bih prije svega iskoristila ovu priliku da se zahvalim profesoru Mehmedaliji, on je inače moj profesor bio i nastavnik ove škole što je pokrenuo takvu inicijativu, a isto tako ljudima koji su imali razumijevanje da finansijski pokriju na neki način tu njegovu želju i zamisao. Ja bih se lično zahvalio u ime naše škole gospodinu Stepiću. Znači, meni čini zadovoljstvo kad vidim ovako vesela naša draga lica, naše učenike, kako sretno rove po ruksacima i onako svi zadovoljni odlaze kućama svojim sa ruksacima na leđima, jer to je velika stvar, vjerujte, za roditelje, za povratnike ovdje u Križeviće i još jednom se najsrdačnije zahvaljujem. Ja najprije moram da se zahvalim, znači u ime 150 učenika ove područne škole koji će dobiti pribor koji nije uopšte beznačajan i radi se o znači potrebnim, preko potrebnim kvalitetnim stvarima. A inače, znate kako djeca reaguju na bilo kakve poklone i darove, pa bilo to i najsitnije stvari. Tako da generalno mi govorimo o lošoj socijalnoj strukturi roditelja u svim našim školama. Posebno bih se zahvalio Stepić fondaciji, Stepić Charity, za ovu iznimnu pomoć koja je zaista značajna za djecu, jer su djeca dovedena u jako tešku situaciju. Mnogi od njih nemaju čak ni osnovni pribor za izvođenje nastave, sveska olovka, da ne govorimo o nečemu više od toga. I ovo će zaista zasigurno je došlo u prave ruke i daće jedan novi zamah i pomoć djeci, vraći im osmih na lice da mogu kvalitetno izvoditi nastavu ovdje u ovoj školi. I učenici su iskazali posebnu zahvalnost za poklone koje su dobili. Ja bih se zahvalio svim ljudima koji su dali ovaj rusak. On će pomoći u školi. Dobio sam danas rusak sa školskim stvarima i to će mnogo pomoći u daljem školovanju. I ja bih se zahvalio ljudima koji su to omogućili. Nisam imao dugo u životu ovako zadovoljstvo kao ovih dana. U ove četiri opštine što smo podijelili 450 učeničkih ruksakova, bilo je stvarno uživanje gledati djecu, njihove osmijehe na licu i zahvalnost za ovo što su dobili. Prvenstveni je cilj naših projekata pomoći djeci, omladini i mladim ženama u centralnoj i istočnoj Europi kojima je pomoć potrebna. Namjera projekata je da korisnicima omoguće nove perspektive, pri čemu ćemo ih pomagati i pratiti na putu nalaženja zaposlenja. Naš rad treba davati nadu, olakšavati socijalne nedaće i, ukoliko je moguće, u skladu sa jednim od centralnih principa Raiffeisen banke, pomoći im na način da oni sami sebi mogu pomoći. Naši projekti trebaju služiti kao primjer, biti održivi i poticati druge da ih oponašaju. Služeći se našim jakim poslovnim korijenima i mrežama u regiji, želimo na širokoj osnovi promovisati ideju solidarnosti.
Želimo pokrenuti projekte u zemljama centralne i istočne Europe, tamo gdje osjetimo najveću potrebu za pomoći i gdje je Raiffeisen banka zastupljena.